Volim ovo mjesto, jer Domosfera nije samo portal sa velikim izborom nekretnina, već i sa mnogo dobrih ideja. Voljeli biste zaviriti u sretne stanove, u lijepo uređene domove, u originalno osmišljene prostore? Želite saznati njihovu priču? I to možete na Domosferi. A možete i izračunati koliko vam točno treba pločica ili boje za zidove koje kanite urediti. Pitate se kakav namještaj trebate odabrati da bi mali prostor izgledao veći ili kako urediti zelenu oazu na običnom balkonu. I takve odgovore možete pronaći na Domosferi. Ovaj jedinstveni portal za nekretnine i kulturu stanovanja potpuno će vas uvući u svijet nekretnina i opreme za dom, ukazati vam na dobre prilike za kupnju i dati ideje koje vrijedi ukrasti. Kornelija Benijovski od prvog je dana rado prihvatila ulogu prijatelja Domosfere, jer ovo nije tek portal za kupoprodaju nekretnina, već mjesto na kojem se uvijek nešto zbiva. Uvijek ima novih ponuda, savjeta, ideja, vijesti i komentara o kulturi stanovanja. Domosfera je mjesto na koje vrijedi svratiti i to često. Pridružite mi se.